Ba. Mila, odi Mila. Gdje je Mila? Mila, gdje je Mila? Gdje je Mila? Mila. Odi Mila, Mila. Gdje je Lilika? Gdje je Lilika? Gdje je Lili? Mila. Mila. Odi. Gdje je Lilika mali? Mala. Gdje je mala Lilika? Vidi kako beži ona od tebe. Pa ko se tu uplašio, si ti i ona se uplašili bogati. Svi se poplašili. O, možeš misliti. Gdje je Lili? Ej. Manđaš, a? Ne, mama, nemoj mi dirat, mama.